noćas, odnosno jutro, svjedočili napadu ruskih trupa na Ukrajinu. Dakle, ono što smo jutro na sastancima koji su se održali u vladi analizirali je prije svega energetska situacija. Ono što vam mogu jasno poručiti da je u ovom trenutku opskrba ključnim energentima u Republici Hrvatskoj nije dovedena u pitanje na koji način. Tu prije svega mislimo o plinu, odnosno o nafti. Prema informacijama kojima raspolažemo u narednim danima, sve će biti pod kontrolom. Ono čemu se nadamo je zapravo prekid ovih ratnih djelovanja i zapravo dovođenje stvari u red. Što se tiče ekonomske situacije, ona će biti definitivno derivirana upravo stanjem na energetskom tržištu. Nažalost, na dnevnoj razini od jučer do danas cijena plina na referentnom tržištu uvećana je za 31 postotni bod. A s druge strane imamo situaciju da je cijena Brent nafte isto tako uvećana za 6 postotnih bodova.